Dobro jutro, poštovani gledatelji, dobrodošli u još jednu specijalnu emisiju 24 sata. Uskoro ćemo se uključiti na Jarun, gdje će premijer Plenković i delegacija vlade obznaniti rezultate istrage od kuda je doletila bespilotna letilica koja se srušila u Zagrebu, te eventualne propuste oko reakcije NATO-a. No prije toga idemo o tome, o situaciji u Ukrajini i ciljevima Vladimira Putina u ovom ratu popričati sa gospodinom Mirom Kovačom, bivšim veleposlanikom, iskusnim diplomatom koji pomno prati situaciju u Ukrajini. Dobro jutro, gospodine Kovač. Dobro jutro, dobro dan, pozdrav vama, vašim prijateljima. Evo idemo na ovo što je sada najaktualnije. Vi ste isto bili dugo u diplomaciji, znate kako NATO funkcionira. Kako je pobogu moguće da jedna bespilotna letjelica od 14 metara dugačka i 6 tona teška doleti u Zagreb i sruši se u centar Zagreba? Na svu sreću nitko ne pogine, ali da nitko ne reagira. Mi ćemo saznati to sada tijekom ove istrage koja se još vodi, kako je to moguće. Naravno, radi se o jednom vrlo ozbiljnom incidentu koji se dogodio i očekujem da vrlo brzo ustanovimo ili čujemo već danas kako je to bilo moguće. Ja sam malo pratio i medije u inozemstvu i mogu vam reći da je ta informacija uglavnom prigušena. Jako malo je bila informacija o tom letilice koje se slušalo u Hrvatskoj. Očito da se radi i o neugodnoj informaciji za neugodnom incidentu, opasnom incidentu. Mogao biti puno žrtava. Na svu sreću, bilo samo materijalne štete. Vrlo neugodnoj priči za NATO savez. Dobro, hvala vam. Da, informacija je zaista prigušena i mi smo to pratili. Bilo nam je veoma, veoma neobično što je tek oko podne su negdje vijesti na, što mi kažemo, na C poziciji. Dakle, nešto sasvim dole, onako mala beznačajna vijest, ajdemo reći, što bi rekao jedan pjesnik pokojni. Ali dobro, držimo se sada još da vidimo u Ukrajini, pratite sve. Kreću ponovo, jutro se Kijevljani probudili sa sirenama, kreću napadi. Koliko daleko će ići Vladimir Putin? Hoće li on uopće pregovarati dok ne osvoji Kijev? Iskreno, ajdemo to bolje tako reći, iskreno pregovarati. Vi mislite koliko on iskren u smislu pregovora? Da. Pa vidite, kad su pregovori u tijeku, onda postoji puno promidžbe, to je propagande. To normalno u svakom ratu ima propagande. Gospodin Putin nije otkrio svoje ratne ciljeve, osim što je jasno rekao da želi Ukrajinu potčiniti. Nakon što to nije uspio poseći političkim putem, krenuo to rješavati vojnim putem. Moja osnovna procjena je da će on pokušati uzeti što više teritorija u Ukrajini, kako bi što više teritorija kontrolirao i onda sa što više osvojena teritorija ući u konkretne pregovore o raspletu stvari u Ukrajini. Znači, nakon ovog rata protiv Ukrajine, nakon ovog ratnog pohoda Rusije, će doći do mirovnih pregovora. No? To je normalno. A onda će se vidjeti tko što kontrolira, tko što ima, a njegov će cilj biti, naravno, imati što više aduta kako bi mogao Ukrajinu držati u inferiornoj poziciji. Koliko tu se, nažalost, nekada u žrtve, nekada u srpske žrtve, materijalne žrtve, to je jedan vrlo hladnokrvan, brutalan pristup koji je poznat kada je riječ o ratovima. Dobro, vi ste isto iskusni diplomat i u diplomaciji vrijedi ono što vrijedi u odnosima s javnošću. Možeš malo izokrenuti, možeš nešto prešutiti, ali baš je neobično da, i pravilo je da ne kažeš baš otvoreno neistinu ili laž. Kako vi gledate na to kada gospodin Lavrov kao iskusni diplomat kaže ne, mi nismo napali Ukrajinu, ne, mi ne bombardiramo civilne ciljeve, ne, mi nismo napravili agresiju, ovo je obrana i onda ima još niz razloga. Od sad smo, evo, zadnje biokemijsko oružje, dakle bili su nuklearno oružje, bilo je genocid, dakle sve ono što se vidi po slikama i izvještajima da nije točno.
Gospodina Lavrova poznajem kao kolegu ministra, doduše bio sam samo puno kraći ministar od njega. On je ministar već oko 16-17 godina. Radi se o vrlo iskusnom hladnokrvnom profesionalcu koji će učiniti sve što je u interesu njegove države. Znači, to uopće ne treba čuditi. Gospodin Lavrov je politički, pod navodnicima, glasnogovornik na vanjsko-političkom planu svoje vlade, svoje države, i on to čini hladnokrvno, bez nikakvih poznih emocija u službi Ruske federacije. Ne volim tu paralelu, ali ću samo skrenuti pozornost na nas gospodina Paola u Vijeću sigurnosti 2003. godine, kada su prezentirani dokazi kojih na kraju nije bilo o postojanju oružja, o masovnom uništenju u Iraku. Gospodin Paola je vrlo poslovno nastupao. Znači, kad se na takvoj poziciji, kad se na poziciji ministra vanjskih poslova, člana vlade, u ovom slučaju člana vlade Ruske federacije, onda vi svoj posao završavate hladnokrvno, što više bez emocija, ako želite na tom položaju ostati. Ako skrenete s kursa, onda vas smijenim. Dobro, evo sad kad smo još kod vanjske politike, samo da ste vi veleposlanik ili... Federacije Putin. Halo, sad ste mi se malo prekinuli, ali okej, nadam se da se čujemo. Kažem, kad su već kod vanjske politike i da ste vi u diplomaciji, da ste u Briselu ili da ste veleposlanik, evo da imamo ovu naslovnicu i 24 sata da ni vojska nije znala da dron ide na Zagreb. Kako bi to bila reakcija i što se sad očekuje u NATO-u da Hrvatska poduzme? Oko letjelice sada se. Vi ste možda malo glasni mogli govoriti, ja vas jako loše čujem. Jako loše, moram čak i nagađati. Ispričavam se. Čujete li me sada? Je li sada bolje? Sad je malo bolje, da. Dobro. Nadam se, kažem, vas kao diplomata sa vašim iskustvom, što bi sada Hrvatska trebala uraditi u NATO-u i upozoriti svoje saveznike s obzirom na ovu našu naslovnicu i što je notorna činjenica da ni vojska nije znala da dron ide na Zagreb? Dobro, već smo čuli od predsjednika vlade da je u kontaktu, da je Hrvatska u kontaktu sa partnerima NATO savez u Europskoj uniji, da se što prije ustanovi kako je moguće da je ta letjelica završila u Hrvatskoj. I ja vjerujem da hrvatska vlada da čini sve što nje zna moći kako bi se ova vrlo neugodna i mogla biti i vrlo nezgodna po planu ljudskih života i žrtava, kako se to moglo dogoditi na tlu Republike Hrvatske, kako moglo poletjeti nekoliko zemalja, a da nije Hrvatska prije toga upozorena. Dobro, vidit ćemo njihovu reakciju, kažem, vidimo da NATO baš i nije bio opširan u svojim izvješćima, kao da zaista to želi biti prigušeno. Dobro ste riječ iskoristili. Što se tiče... Što se tiče rata još u Ukrajini, smatrate, jeste li... ispričavam se. Dakle, jeste li vi očekivali da će se Zapad, Europa i SAD toliko ujediniti i što je važnije, mislite li da je Vladimir Putin to očekivao prije invazije u svojim kalkulacijama o posljedicama nakon invazije? Mi imamo sad tu razne špekulacije i to sve u sferu špekulacije, što je Putin planirao, što on očekivao, mi to ne znamo. Je li to treba biti blitzkrieg, je li to treba biti ovo, je li to treba biti ono. Ono što mi vidimo je sljedeće, ono što mi vidimo, a to ono što je najvažnije, da ruske snage napreduju u Ukrajinu, da su ruske snage zauzele dio teritorija Ukrajine. Znači, ne samo što je zauzeto prije 8 godina u onoj operaciji za uzimanje Krima, dijelova Donbasa i Luganska, znači dijelova Donbasa, to je Luganska i Donjecka, pardon, jer mi vidimo danas, nakon koliko sada već 3 tjedna skoro rata, da su ruske snage uzeli dosta teritorije. Logično je da se Zapad solidarizirao sa Ukrajinom, međutim, moja je teza da bez vojne intervencije Zapada,
ako je neće biti, prema ono što je rekao gospodin Biden sinoć, neće biti jer Amerika ne želi treći svjetski rat. Bez te jedne vojne intervencije Zapada neće Ukrajina biti, čini mi se, nažalost u stanju vratiti okupiranu teritoriju. To je brutalna istina. A ja bih volio da sam u krivu. Dobro, mislite li, dakle, kako bi trebala ta intervencija, mislim, neće biti definitivno fizička i neće se NATO snage ući u Ukrajinu i suprotstaviti ruskim snagama, ali kako mislite da bi, može li se bilo što uraditi da se opet pomogne Ukrajini još jače? Pa, Ukrajina prima dosta oružja i vojne opreme od partnera na zapadu. To se zna, to nije nekakva tajna. Nema embarga na oružje kada je Ukrajina u pitanju. Ima dosta i stranih dragovoljaca koji žele pomoći na licu mjesta, znači na terenu u Ukrajini, ali ponavljam, bez konkretne vojne intervencije, bez skupljenih snaga, bez uključenja zrakoplovstava partnerski zapad zemalja, ja ne vidim kako Ukrajina može vratiti okupirane teritorije i ponavljam, vole bih da sam u krivu, ali ja to ne vidim, jer ja sad trenutno samo konstatiram i to su na kraju krajeva rekli i čini mi se sinoć Amerikanci, konkretno ministarstvo obrane SAD-a, da ruske snage napreduju i prema Kijevu, da se steže obruč oko Kijeva, na jugu dolje vidimo što se događa sa Mariupoljom. Znači, situacija je vrlo, vrlo nezgodna za Ukrajinu. Ukrajinci se bore herojski, lavovski, nije im lako, ali ponavljam, Rusija je izvela samo jedan manji dio svojih snaga u Ukrajinu. To je upola manje vojnika nego što imala Amerika za vrijeme intervencije u Iraku, kada Amerika imala sa Britancima preko 1000 vojnika. Tako da ima Rusija još tu rezerve, ako bi htjela pojačati svoju prisutnost u Ukrajini, a već sada vidimo razmjere tih napada, vidimo ljudske žrtve, civilne žrtve, vojnike, vidimo razorene gradove, to je grozno. Ali bojim se da će se te operacije nastaviti sve dok Rusija ne ostvari ono što smatra da je dovoljno, da može krenuti u konkretne podnavodnice mirovnih pregovora. Jel mislite da je, bit će ovako ja brutalno iskren, jel mislite da će ti pregovori početi, to jest da će ih Rusija želiti pokrenuti onako iskreno, te kad bude ili politički ili fizički likvidiran Zelenski? Pregovori uvijek onda krenu kada jedna strana je poražena ili ako obje strane vide da ne mogu dalje. Znači da ne mogu napredovati. U ovom slučaju to bi znači da Ukrajinci ili pobjede, date svoju teritoriju pa dođu do mirovnih pregovora, ili da Rusi pobjede pa dođu do mirovnih pregovora, ili da obje strane konstatiraju da ovo se skupa više ima smisla, da ne mogu napredovati i da je stanje zaleđeno. Ono dođe do mirovnih pregovora. To je treća opcija. Ako dođe do zaleđenja, da se onda zbog nemogućnosti daljnjeg napredovanja i postizanja uspjeha onda krene u pregovore. Poznajete i stanje u ruskom društvu, pratite... Aha. Halo, jeste tu? Čujete li me? Da, čujem. Poznajete stanje u ruskom društvu, pratite i njihove medije. Kako se vama čini, je li mogući pritisak ovih zapadnih sankcija na stanje, na unutarnje društveno stanje i da Putin tu bude zaustavljen na taj način ili je to onako samo reda radi, dakle neće se s tim ništa postići? Mi smo odsječeni u velikoj mjeri od ruskih medija, kao što vidite, jako malo ima sada još i stranih novinara od same Rusije. Mnogi su sami otišli. Ja to isto teško mogu shvatiti. Da su mnogi zapadni novinari misle da ostanu u Rusiji zbog novog zakona i zbog pooštravanja zakona o lažnim informacijama u samoj Rusiji, da su napustili Rusiju.
čak vreme hladnog rata su bile prisutne zapadne novinske kuće u Rusiji, a danas su je mnogi napustili zbog tog zakona kao neka vrsta jačanja sankcija ili bojkota Rusije. Bilo je bolje da ih ima više u Rusiji, jer znamo što se tamo događa. Mi ne znamo u kojoj mjeri je podignuta solidarizacija ruskog društva, jer u Rusiji naravno postoji slika o tome da je Zapad u ratu protiv Rusije i da je Rusija u ratu protiv Zapada. Čak je moguće da dođe do dodatne homogenizacije društva. A ima jedan aspekt koji je zanimljiv, koji sam neki dan čuo i pročitao od jednog ruskog pisca koji živi u Francuskoj, Andrej Makin, poznat je francuski pisac, ali Rusije, čak izabran u Francusku akademiju, koji je rekao u jednom intervju prije dva dana, čini mi se, da je bio ovaj rat mogao slomiti ruske oligarhe. I to je zanimljivo razmišljanje. Znači, ovaj rat bi mogao oslabiti ruske oligarhe. Dobro, njih bi mogao svakako, njih već slabi, ali dakle vi ste spomenuli znači, moguću homogenizaciju još društva, da vam ja kažem, samo nezgodno je za strane novinare tu solidarizirati se sa kolegama, ako napišete da je rat, možete završiti 15 godina u zatvoru, nije baš zgodna situacija, tako nešto nismo vidjeli u Evropi. Ja sam kad govorim da bi bilo dobro da imamo što više izvjestitelja, znamo što se tamo događa ovako, nikoga ne osuđujem, nikoga ne prozivam, samo kažem, bilo bi dobro da ih ima. A? Da, evo, dobro, samo dakle, koliko oligarsi imaju utjecaja, sad da se nastavimo ovo na samog Putina, može li njihovo siromašenje dovesti do tog pritiska ili jedan od njih je rekao, ako sam izgubio 3 milijarde od 4, Putin će mi reći, pa imaš još milijardu, ko je za to zaslužan? Šuti i slušaj. Moja je procjena da ekonomske sankcije neće prisiliti Putina na promjenu kursa. Moja procjena, ponovit ću, da samo vojna intervencija koje za sada neće biti, to je vrlo jasno rekao gospodin Biden kao predsjednik SAD-a, da je neće biti. Tako da, nažalost, ne vidim kako može doći do toga da Putin odustane od svoga na uma da Ukrajinu potčini. Znači, njegov cilj da Ukrajinu potčini, da ona bude ovisna o Rusiji, kao na primjer bila Rusija, ona može postojati kao neovisna država, ali ne smije biti u sferi Zapada. I evo za kraj, gospodine Kovač, znam da morate ići, da malo... Treba rješenje, treba biti pametan. Gospodin Kissinger je napisao prije 8 godina jedan tekst u Washington Postu, u mjesecu svibnju, je već o ovim stvarima razmišljao javno i simulirao neka rješenja. Dobro, koja su to rješenja? Jedno rješenje je da Ukrajina ide prema Europskoj uniji, da ne uđe u NATO savez, da ima pravo na svoj vlastiti život, ali da nađe uspod jedan modus vivendi sa Rusijom koji će mu omogućiti miran svoj život. Je li to moguće uopće ako je na vlasti u Ukrajini Zelenski, a u Rusiji Putin, nakon ovog svega? Sve je moguće. U politici je sve moguće. Pa i to. Dobro, gospodine... Čini nam se, kao što nam se činilo, malo vjetna će Rusija napasti, ali u politici, ponavljam, je sve moguće, u životu je sve moguće. Moguće je, koji to mogu zamisliti, da jedna bespilotna letjelica se sruši u Zagrebu kod Jaruna, moglo biti puno žrtava, na svu sreću nije bilo žrtava, znači sve je moguće. Da moguće je i da dođe do mirovnog sporazuma koji će potpisati Zelenski i Putin, i to je moguće. Gospod Kovač, evo za kraj, samo znam da imate još 3 minute i morate ići. Hvala vam unaprijed što ste bili gost, ali vidimo da je, hoće li se Bjelorusija uključiti, vidimo da tu sad ide na sjeveru, Finska želi sve više u NATO, u Norvešku je NATO poslao vojnike. Može li se ovo proširiti i što mislite, kakve će posljedice biti ako se uključi Bjelorusija? Pa, treba učiniti sve da ne dođe do eskalacije. Hoće Bjelorusija ući,
teško mi to procijeniti, sve je moguće. Vidimo da je bio taj jedan napad na bjeloruski teritorij, o čemu se to konkretno radi. Ja ne znam, radi li se to o pokušaju vlačenja Bjelorusije, da je to neka operacija koju su izveli Rusi, ili je zaista došlo od napada sa ukrajinskog teritorija koji su proveli Ukrajinci, teško mi to procijeniti, ali u svakom slučaju, ako uđe Bjelorusija u rat, ona će naravno, to znači da se proširi rat i na još jednu zaraćenu stranu, na Bjelorusiju, i onda ne bih volio da dođe do jedne eskalacije. Gospodine Kovač, hvala vam lijepa što ste bili s nama ovo jutro subotnje. Hvala vam što ste podijelili svoje misli sa našim gledateljima i puno sreće i ugodan vikend dalje. Hvala vama i sljedećem pozdravu vama, vaši gledatelji. Hvala, poštovani gledatelji, mi ostajemo u studiju pratiti, upravo čekamo još i dalje obraćanje premijera sa Jaruna, naše kamere su dolje, naši novinari su dolje, čim se bude to dogodilo, obično malo kasni kao i sada, ali uključit ćemo se ovdje, nastavite pratiti našu emisiju, a dotad moja kolegica Tomislava Vucelić je priredila jedan pregled vijesti iz cijeloga svijeta i Hrvatske koje su najinteresantnije, ono što bi trebali znati ovo jutro. Pa, Tomislava, izvoli. Pa najprije dobar dan i lijepi pozdrav svim gledateljima. Nećemo sigurno sam stići vijesti iz svijeta proći prije nego se premijer obrati, s obzirom da je već, ako dobro pratim, 20 minuta ili više na Jarunu, tako da zapravo svake sekunde možemo očekivati njegovo uključenje koje zasigurno svi iščekuju s nestrpljenjem, s obzirom da bi trebali saznati danas konačno, barem je tako najavljeno, točno od kud je došla letjelica i kako se to dogodilo. Da, samo da mi smo sinoć objavili, pozivajući se na izvore iz istrage, da je došlo sa ukrajinskog teritorija, ali to sada treba i službeno potvrditi. Treba službeno potvrditi, pa i današnji list 24 sata se bavi naravno tom temom, da ni vojska nije znala da dron ide na Zagreb. Ovaj naslov je onak, govori puno toga. Ukrajina nije naš, Rusija nije ni naš, NATO, pratili smo ga. Stvarno jedna velika zbunjena situacija trenutačno. I zaista i po medijima, dobro ste komentirali ti gospodin Kovač, po stranim medijima jedino sam na CNN-u našla vijest, isto jedna mala vijest bez kalkulacija, oni često imaju i analizu i komentare. Ovdje nije bilo ništa nego čisto službeno da je pala u Zagrebu u to i to vrijeme, da je policija izašla tad i tad, da je dojava bila tad i tad. Dakle, samo one činjenične stvari u nekih 10 rečenica. I nigdje drugdje. Doduše, naši mediji se jesu raspisali, pa i susjedni u Srbiji i Bosni, ali isto samo sa suhoparnim činjenicama. Doduše, našli smo podatak da je na Krimu se srušio isti dron kao u Zagrebu, iako sad vidim da Ukrajina i to opovrgava. Tako da zaista jedna čudna i neobična situacija. Jučer se to činilo kao da je neko sanjao da se po noći dogodilo, da je nemoguće, a danas već govorimo da su možda neke ozbiljnije stvari u pitanju. Uvijek volim pratiti kad otvorimo ovakve teme i što kažu ljudi koji gledaju emisiju. Pa evo, vidim da je većina njih zapravo misli da Rusi provociraju NATO da odgovori i da je ovo ruska provokacija, što bi nam naravno vjerojatno svima bila najmanje draga situacija. I možemo se nadati da se to nije dogodilo. Vidim da su i Mađari jučer objavili u svojim vijestima da, iako jest bila provokacija od strane Rusije, da oni ne žele da se od toga radi veća priča i da se ide u nekakav napad, protunapad kako god, nego da se treba smiriti situaciju, da treba što staloženije i smirnije njoj pristupiti. Jesu li mađarski mediji, bilo što naš ministar je sinoć rekao u gostovanju da je oko podne jučer, dakle da su Mađari otkrili još jednu neidentificiranu letjelicu, digli su avione, ali ona je nestala s radara. Točno. I ja sam primijetila, to su po medijima spominjali, ali ništa više od toga ne piše. I u mađarskim medijima samo piše da su je primijetili i pratili i to je to. Nestala je. Vrlo neobične situacije. I mislim, neobična je sama situacija da premijer Plenković jučer kaže da je Orban za dron saznao preko njega. Da nije niti znao ranije. Tako da tu su sad neke, ja se nadam, evo čekamo svake sekunde premijera da se na Jarunu obrati na svojoj konferenciji za medije, pa ćemo saznati nešto više. Ja mogu do tada jedino možda neke stvari koje su jako bitne za spomenuti jutros od novosti. Ovako, Fox News, koji sam i jučer gledala i uživo, negdje oko 10:30 sinoć, je objavio da su ruske trupe 9 milja od Kijeva, dakle manje od 15 km.
Mi znamo da su oni cijelo vrijeme negdje bili u okolici Kijeva, ali ovo je najbliže što su se do sad približili i da aktivno je znači, pucnjava topništva prema stambenim područjima. U međuvremenu NATO je objavio da šalje svoje trupe na vježbu u Norvešku i gradonačelnik Kličko je dao zanimljivu izjavu sinoć, a to je da Kijev ima zalihe hrane i ostalih sredstava resursa koji su im potrebni tek za tjedan do dva. Dakle, tu će sad nastati jedan veliki, veliki novi problem za tjedan ili dva dana ako se ne uspije, ne znam kako bi se uspjelo dovesti nove resurse ako je opkoljen Kijev. Još možda ovaj južni dio nije toliko jugozapadni, vjerojatno još na to, ali očito su zadnji trenuci ako se ovako prije potpune opsade, ako se nastavi naravno ovako. Da, Biden, kao što smo i čuli, je rekao da SAD ne želi voditi treći svjetski rat u Ukrajini. Dakle, situacija se pokušava smiriti na svim frontovima. Evropska unija od danas uvodi nove sankcije. Ja ću tri istaknuti, pa možda možemo iskomentirati. Prvo, uskratit će se Rusiji status najpovlaštenije nacije na našim tržištima. Dakle, ukinut će se pogodnosti koje Rusija uživa kao članica Svjetske trgovinske organizacije. Dakle, njihove firme više neće imati povlašteni tretman u gospodarstvima. Tako je jučer izjavila Ursula von der Leyen. Također da će se raditi na suspenziji prava na članstvo Rusije u Međunarodni monetarni fond i Svjetsku banku. Dakle, neće moći dobiti financiranje, zajmove ili neke druge pogodnosti od tih institucija. I blok će se pobrinuti da ruska država i njezine elite ne mogu koristiti kripto imovinu za zaobilaženje sankcija. Ne znam što ti misliš o tome, nisam baš neki stručnjak u tim kriptovalutama i kriptotržištu, ali je li moguće zaista uopće pratiti kako se razvija situacija i nekome onemogućiti pristup kripto imovini? Imamo potpuno novu situaciju, to do sada niko nije radio, niti se pokušalo. Očito Europska unija baš želi pokazati da ima zube i da pokazati Putinu da će dobiti sankcije kakve nije mogao ni sanjati. Koliko će u tome biti uspješni, to uvijek moramo vidjeti, jer vidjeli smo i kod ovih prvih sankcija da ipak ostaju neki izuzeci. Nije sva ruska imovina, nego ako se prelazi na primjer 50%, što je važno. Isto tako i za ovo isključivanje iz svjetske, to jest ukidanje nekih odredbi koje ima Rusija kao članica Svjetske trgovinske organizacije, trebamo točno vidjeti na što će se to odnositi, jer čitav svjetski poredak je neka kočnica je bila ratu jednako kao i oružje, isto je tako bila trgovina. Dakle, princip je bio veoma jednostavan. Ako su dvije susjedne zemlje ratovale, neće se ni jedna zemlja na svijetu ne proizvodi sve što njeni građani trebaju. Dakle, ne možete imati od nalazišta rude i žito i sve baš. Uvijek morate nešto uvoziti. Baš zato da bi vaši građani imali blagostanje, morate imati mir sa susjedima. Sada se to, dakle, okreće na glavačke, to nismo zaista očekivali nikada u 21. stoljeću, ali treba vidjeti koliko je to trgovinska organizacija. Prvo će vjerojatno krenuti blaže s carinama za neke određene proizvode, će poslati poruku. Dakle, to znači u biti, članstvo znači da nemate te carine. Dakle, ako vam neko stavi carinu od 50% na aluminij, taj aluminij odmah skače cijena. Vidit ćemo što su točno te sankcije, ali to je dakle ide ka onom cilju koji je već počeo se spominjati u diplomatskim krugovima, izbacivanje Rusije iz trgovinske organizacije. Da, kad smo već kod ekonomije i gospodarstva, jučer na CNN-u je objavljena vijest da si Europa dala samo 5 godina, dakle mislim samo, sad ćemo možda i to prokomentirati, do 2027. da prekine svoju ovisnost o ruskoj nafti i plinu. Znamo da to još nije u potpunosti učinjeno. Do 2027. svi ste nadali da će rat završiti, a ne da će se tek tad početi uvoditi još neke sankcije. Da, to je jedna zelena agenda koja je bila takva i zaista je već Europska unija pokrenula u ovoj krizi. Čak je djelomično i s tom idejom, nećete vjerovati, odgovorna za ovaj rast prije dakle cijena, jer je dakle jednostavno odlučila se prebaciti na što brže na druge izvore energije, a sada nakon invazije su onda to još odlučili ubrzati, barem na riječima, to moramo reći, jer do kraja ove godine 2/3 smanjiti ovisnost o ruskoj nafti i plinu, što je plan, to je se prije mjesec dana činila znanstvena fantastika. Hoće li sada i Amerika i Europska unija toliko brzo uspjeti pregovarati? Znamo da Europska unija nije toliko brza, zahtjeva konsenzus 27 članica. Ili ne, zaista je neobično, ali traže druge izvore i vidit ćemo kako se to na vodik koji mi još u Hrvatskoj
uopće ne percipiramo kao neki izvor energije. Sada u to puno ulaganje, novi pravci, Alžir, hoće li se s Iranom postići neki dogovor. Dakle, OPEC je povećao ipak naftnu proizvodnju. Dakle, to se ubrzava. Na kraju krajeva, ako ovaj rat i završi sada, sutra da završi, mislim da će Rusija ostati dosta izolirana i trpiti ove posljedice i mi ćemo svi trpiti, ne trebamo se zavaravati još godinama, jer ovo se stvarno stvara jedan novi svjetski poredak, ali ne u onom smislu kako smo ga znali ranije, nego i gospodarstvo. Sve je otišlo na glavačke. Pravila koja su vrijedila više ne vrijede. Kad smo kod toga kako već sad utječe nakon 1. travnja kućanstva na području Hrvatske za plin, će plaćati oko 16% više cijene nego do sada. Moglo je biti, iz vlade kažu, puno, puno gora situacija, opet da nisu intervenirali na vrijeme. Je. Tako da, 16% sigurno nije malo, možemo se samo veseliti što je proljeće pred nama, pa onda da je tek početak zime, to bi bilo još puno, puno teže. Je, to će vam trebati do sljedećeg 1.4. dakle 2023. Tako ide ta sezona plinska. Dakle, kad smo najavljivali nekad pojeftinjenja, a zaista je bilo pojeftinjenja zadnjih 6 godina, onda su ljudi često mislili da se radi o prvoaprilskoj šali, ali zaista sezona grijanja i to je sad, već svi znaju što je ta plinska godina i da se tad određuju cijene. Mi smo zadržali još regulaciju, iako smo je trebali ukinuti, i evo imamo tu sreću i građani i gospodarstvo, premda gospodarstvo moramo istaknuti znatno manje nego građani. U cijeloj Europskoj uniji je ta cijena već znatno porasla. Vlada je intervenirala na nekoliko načina. Dakle, spustila je PDV na 5%, to je ograničeno. PDV na plin je bio 25%, plus dodatno će subvencionirati 10 lipa po kilovat satu. Dakle, potrošnje i malim gospodarstvenicima, što je izuzetno važno, i građanima. I plus je još povećala vaučere za one najugroženije naše sugrađane. Dakle, više neće biti 200 nego 400 kuna i za struju i za plin. Pa se taj šok planira amortizirati. Isto tako i za cijenu struje, tu su neki drugi malo kompliciraniji elementi naknade, da sad ne idemo u njih, ali isto struja bi trebala porasti, dakle, 10%. I to je bio jedan dobar paket mjera koji je smirio i cijelu javnost, ali samo 7 dana poslije mislim da je točno je krenula invazija i sve se opet okrenulo na glavačke. Hajde da još prokomentiramo što stignemo od ovih značajnijih vijesti. Na BBC-u Rusija tvrdi da Amerikanci imaju laboratorije za kemijsko oružje u Ukrajini. Jučer su bile zapravo različite informacije na različitim mjestima. SAD financira istraživanje biološkog oružja u Ukrajini, za to nema dokaza, tvrde na BBC-u. A onda sam negdje na večer gledala Viktoriju Nuland, bila je izaslanica za Ukrajini za Ameriku, danas tajnica u Državnom uredu za obranu, koja kaže da ipak ima takvih laboratorija u Ukrajini, ali od prije, i da jednostavno nisu ugašeni, pa sam onda naišla na informaciju da je tu zapravo riječ o laboratorijima koji se trude proizvesti sve moguće lijekove protiv bolesti, a ne da se bave proizvodnjom biološkog oružja. Ali zapravo je cijela ova priča oko tih laboratorija krenula od ruske strane, koja je prije par dana rekla da se korona proizvela u Ukrajini. Evo da, hvala, zanimljivo je ta rat dezinformacijama ili dezinformacija, nećemo pogriješiti ni jedno ni drugo, ali evo samo da kažem gledateljima, dok se čekamo obraćanje premijera, slikom ćemo se uključiti, samo slikom, na slovačko-ukrajinsku granicu gdje su naši reporteri. Tomislava, da, mislim, ali kad pogledate kako to ide eskalacija, Rusija totalno traži novi razlog. I to je ono što smo razgovarali i sa gospodinom Kovačom. Dakle, ako ste već odredili i pokrenuli neku invaziju i trebate se opravdati pred svijetom, onda bi trebalo imati 3 glavna razloga i njih se držati, recimo. Ali barem to očekivalo. Međutim, zašto ja ne vjerujem? Evo, osobno mogu reći svog iskustva, praćenja medija, analize politike. U to prvo je bilo ono, dakle, nećemo napasti. Sigurno, ovo su samo vježbe.
Dakle, tu čak su objavili ono povlačenje tenkova i rekli su da su pobjedili Zapad bez ispaljenog metka. I do tog trenutka se činilo možda zaista Amerikanci pretjeruju, dižu tenzije. Ali onda što se dogodilo? Dogodila se invazija i vidjelo se da je ona itekako pomno isplanirana. Mislim, dovukli su zalihe krvi, dovukli su vojsku, dovukli su artiljeriju. Dakle, jeste da je ona nije bila toliko ljudstva, jer što je gospodin Kovač rekao, upola manje nego, na primjer, i kada je SAD krenuo na Irak, ali očito je to zato što su očekivali brzi prodor. Ali činjenica je to bila laž. Kada ja inače se držim toga i u politici kod nas, ne može političar govoriti neistinu i ako jednom je kaže, može se čak i zabuniti, ako se ne ispriča, onda mu vi više ne vjerujete ništa drugo, čak i da govori istinu. A imamo ovakvu veliku neistinu, kao što da nećemo napasti, i onda je teško vjerovati dalje. Onda su bila sve luđa obrazloženja, ja ću biti malo slobodan pa tako reći. Dakle, bili smo da je Ukrajina napala i to smo imali kod susjeda u Srbiji, njihova naslovnica jednog tablida je bilo nevjerojatno. Dakle, Ukrajina napala Rusiju. Da. Biciklista udario tramvaj. Mislim, to je u toj razini. Onda su krenuli sa nuklearnim, Putin i Lavrov, sa nuklearnim naoružanjem da Rusija, da je Ukrajina sprema. Ukrajina je bila jedina zemlja koja je svojevoljno predala sve svoje nuklearno naoružanje Rusiji. Onda su rekli da sada imamo biokemijsko oružje. Nema nikakvog dokaza da ono zaista postoji. Svako od nas ima, dakle, razvijena država ima ozbiljna postrojenja. Možete misliti Njemačka, pa mi imamo nekoliko ozbiljnih kemijskih laboratorija gdje se pliva jadran i koje se proizvode lijekovi koji dolaze u Rusiju. Dakle, meni se to čini kao stalno traženje obrazloženja za taj rat, a što dalje idu, dakle, više ne spominju one stare. Tako da teško je u to vjerovati. Da je naš političar, da bilo koji, da Biden isto tako je pričao, on bi potpuno gubio vjerodostojnost. Naprijed da je invaziju, kao što je izgubio, kad su rekli da Irak ima oružje za masovno uništenje, nije imao. Dakle, to mu je ostalo sad, ne Bidenu, ali Americi, trajni pečat i nepovjerenje i danas. Možete onda misliti kako je bilo da su lažno opravdali još jedan napad. Tako da mislim da tu Putin dugotrajno gubi vjerodostojnost. I pokušava zastrašiti zapravo cijeli svijet sa situacijom da u Ukrajini zapravo postoje takvi laboratoriji. O čim se spomene COVID i korona, ljudi su osjetljivi na temu. Vidim da čak i evo u komentari ispod našeg videa misle da su možda stavili takvu nekakvu biobombu u ovu bespilotnu letjelicu, ali da umirimo građane. Jučer je i ministar Banožić rekao da su na sve moguće načine pregledani taj prostor i kontaminacija moguća tla zraka u okolici i da je sve u najboljem redu, tako da ove neke informacije koje iz Rusije dolaze možda su više dezinformacije nego informacije. Jučer Daily Mail, još jedna jako interesantna informacija, nisam vidjela da su je naši mediji još uvijek u nekom većem broju prenijeli. Putin je šefa SBO-ve vanjske obavještene službe stavio u kućni pritvor jer je bio bijesan na sigurnosne službe što ga nisu upozorile da bi se Ukrajina mogla žestoko oduprijeti invaziji. E sad, ono što sam dalje našla, Soldatov, dakle ruski istraživački novinar i stručnjak za ruske sigurnosne službe, rekao da su mu izvori u FSB-u rekli da je jučer, dakle u petak, bilo 6 uhićenja generala i da također Sergej Besada, dakle šef vanjske obavještajne službe i njegov zamjenik Boljuh, da su također zatvoreni. Dakle, Putin da je jednostavno bijesan, da mu nisu dobro objasnili situaciju u Ukrajini, da mu nisu točno prenosili informacije, čak da je došlo i do pronevjere sredstava koja su tamo trebala biti. Puno navoda je tamo zašto je to učinjeno, ali to je zapravo veliki potres, mogli bismo reći, između najužeg kruga Putina. To je velika, tako je to točno, to je velika vijest i pokazuje, to jest vijesti, i pokazuje ono što se do sad isto spekuliralo, a to je da su očekivali
malte ne cvijeće, lagani prodor i da će biti dočekani kao osloboditelji, što potpuno nije nama odavde, se to čini isto kao potpuni promašaj, već nam se činilo, znamo kakav je stav ukrajinske vlade, ali očito je ta pogreška neko će morati platiti, ali ovaj čin pokazuje dakle, da je pogreška napravljena. Spomenula si i pronevjeru sredstava, to se na početku ruske invazije, ja sam isto našao dosta tekstova i analiza ljudi koji su radili i u Ukrajini, ali i u Rusiji, dakle poznaju njihov vojni sustav i korupcija u vojsci, dakle vojska je jedno masivno tijelo koje uglavnom miruje i mirovala je do sada, dakle godinama, dakle imate ogromna sredstva na raspolaganju, da će oni zapeti, već su tad rekli, jer oni logistički nisu spremni zbog korupcije, dakle i pronevjera novca. Dakle, činilo se onako nevjerojatno. Ali ako se sada, dakle, 17 dana poslije kreću uhićenja, onda se i to potvrđuje. Dakle, biće dakle, unutar Rusije, očito Putin ne želi, dakle, ako ih je uhitio i ako je sve to točno, dakle, želi pokazati ono još i dalje da on ostaje nedodirljiv pred očima ruskog naroda. Dakle, to je ono klasično kako je oligarhe, kako je ono niko neće izbjeći željeznu ruku moje pravde, samo što je to njegova pravda i mi je vidimo malo drugačije nego što je on vidi, ali očito sada traži krivce, visiće pedre, ono dakle, ne bi im bio u koži ako je to točno i ako završe u zatvoru. The Moscow Times, dakle njihov medij, piše više jednoj informaciji i jednom podatku koji je zapravo dosta interesantan. Kao što si rekao, ta neka njihova pravda radi sad određene preinake u društvu. Nema više nikakve slobode medija u Rusiji. Ljudi ne smiju govoriti ništa što se tiče rata u Ukrajini, a ne odgovara ruskoj strani. Zanimljivo, dakle, tisuće antiratnih Rusa su napustile svoju domovinu već u početcima kad je počeo cijeli nemir, ali znamo da je Evropa i Amerika zatvorila zračni, dakle, nema letova više iz Rusije, tako da oni pišu zapravo na The Moscow Times da ima puno antiratnih Rusa koji nisu mogli otići iz Rusije negdje gdje su bili namjeravali možda u Evropu, jer na to nemaju mogućnost, pa da idu da dosta emigriraju u zemlje bivšeg Sovjetskog saveza. Čitala sam taj članak pomno, iznenadila me informacija, cijena karte u jednom smjeru do Dubaja, sada ako idete iz Moskve je 4000 dolara. Dakle, ako vi imate obitelj peteročlanu ili četveročlanu, vi trebate maltene kredit od 20-30 tisuća eura, jednu veliku svotu novca samo da bi se prevezli do Dubaja. Znamo da je tamo život skup, ali nemate puno izbora. To su stvarno visoke cijene za karte. Da, dok su oni koji su oligarci, to sam jučer dobio jednu zanimljivu informaciju, analizu, letova aviona prije nego što su uvedene sankcije preko i u Švicarsku, Dubaj, Moskva, Švicarska, Dubaj. Dakle, očito se novac i oni koji su znali što se sprema izvlačio. Kao i obično, narod koji se uvjerava u nešto sasvim drugo, zadnji dozna i plaća najveću cijenu. A što se tiče onih antiratno raspoloženih Rusa, oni su pokazali i hrabrost, možda se ne čini tako puno da izađe na ulice 5 do 10 tisuća ljudi, ali u Rusiji je to puno. U Rusiji je to puno i treba jako velika hrabrost. Mislim da je do sad 7.500 ljudi uhićeno. Mislim, evo kažem, je, do 10.000 puno, jesu negdje brojke. Puno je informacija, a kod nas dolaze na kapaljku. Znači, uhititi, to imamo onu djecu koju su majke dovele pred ukrajinsko veleposlanstvo da izraze solidarnost i jutro sam pročitao prijetim oduzimanje djece, skrbništvo. Dakle, koja je to strašna poruka? Dakle, radi se o maloljetnoj djeci. Tako da Putin želi kontrolirati ovo što smo rekli još za informacije. Zaista je teško ostati, nije to da nazovite ovo ratom i možete završiti u zatvoru. Naravno, vi ako pišete iz Moskve za nekog drugog stranog vas i tekako prati, to jest prati što radite. Tako da je to jedan autokratska ruka koja dakle, želi zadržati vlast. Neki, još se manjina buni, vidit ćemo kako će biti sankcije. Evo, mnogi ne predviđaju da će ga uspjeti slomiti. Jedan od razloga je i zato što ruski narod na veliku žalost je ipak nema tako visoki standard. I oni su, dakle, kao tako moćna zemlja resursima,
Njima je, dakle, negdje sam čitao isto analizu, Poljaci su skočili 4 puta, oni samo 2 puta udvostručio se BDP po stanovniku u zadnjih 20 godina. Dakle, ili od Rumunija, dakle, jednostavno, taj razvoj nije toliko bio brz, a i zato, nažalost, ne osjete, neće toliko, navikli su živjeti lošije, neće i uz inflaciju i uz teškim gospodarskim uvjetima. I mnogi predviđaju da baš zato neće se stvoriti ta kritična masa koja bi se stvorila na zapadu. Da je slična situacija. A s druge strane mogu samo zamisliti razmišljanja stanovnika tamo, s obzirom, kažeš, oni su možda slabije, manjom brzinom napredovali od nekih drugih zemalja u zadnjih 20 godina, ali su ipak nekako napredovali. Sad će se vratiti opet 5-6 stepenica, ako ne i više unazad. Sigurno je to jedna teška spoznaja za sve koji tamo žive. Koliko je zapravo Putin odlučan u svojoj namjeri i koliko ga je nešto opsjelo, ne znam što bih drugog rekla. Kako komentiraš da je jučer, dakle 2022. oni tek 2024. imaju reizbor predsjednika, da je sinoć Donji dom Ruskog parlamenta donio odluku, dakle oni su proširili onaj kontroverzni sustav online glasovanja na cijelu zemlju. Prošli put je bilo u 7 regija online glasovanje i onda su se zapravo bunili brojni građani i opozicija da je tu bilo mnogo prevara, da je puno lakše prevariti u tim online glasovima. I sad vrlo zapravo zanimljivo da su sinoć donijeli odluku da će 2024. biti online glasovanje na području cijele Rusije. Putin ne želi izgubiti vlast. On svaki korak od svog početka prije 20 godina, dakle, on je krenuo učvršćivati svoju poziciju nekad mekšim, nekad brutalnijim metodama, ali činjenica je jedna. U Rusiji nemate oporbu, nemate slobodne medije, ne može se izražavati, ne možete iznositi svoje mišljenje. Dakle, da vam je lažan osjećaj slobode, jer na kraju krajeva čim je krenulo nešto, zatvoreni su svi kanali i žele vas ostaviti u vakumu. Ovo je još o izborima u Rusiji. Dakle, se puno pričalo i puno promatrača već je bilo ono nepravilnosti, namještanja u toj želji da, dakle, se osvoji apsolutna vlast. Ne znam kako će ovo utjecati. Online glasovanje je naravno dvosjekli mač. Ako je u poštenom, dakle, demokratskom okružju, onda ono povećava izlaznost, povećava participaciju ljudi i smatra se kao nekim demokratskim alatom, dakle, da bi se odluke i vlada svaka koja bude ili predsjednik, bude izabran političar i dužnosnici, da bi imali veći legitimitet. Međutim, može, dakle, podložno, a ukoliko je sve pod kontrolom tajnih službi, ako nema nezavisnog tijela, ako nema kontrole, onda vam to znači, dakle, da možete ono veoma lako pretvarati da u ne i ne u da, ili da budem ovako plastičan, ili zaokruživati koga želite. Tako da, evo, nevjerojatno je da se Duma i bavi ovim stvarima tijekom ove invazije. Mi bi naravno očekivali da se bave ekonomskim posljedicama za zemlju i kako olakšati ljudima život. Svakako. Ove sankcije koje su zapravo i Evropa i Amerika uveli Rusiji kako bi ih na neki način i kaznili za sve što se događa, utječu dosta i na gospodarsku sliku Hrvatske. Pa pošto znam da si dosta stručan u tom području, evo zanimljivost danas koju prenosi 24 sata. Đuro Đaković teško izdržava ili neće izdržati ove sankcije. Znamo da je vlasnik pod sankcijama, Rusko je pod sankcijama i oko 1000 radnika navodno u Đuri Đakoviću je neizvjesno za svoju sudbinu u ovom trenutku. Doduše, riječ je o dijelu tvrtke. Tako je, koja nije samo to, dakle, koji isto ima to Đuro Đaković zbog svoje povijesti, ali je taj dio privatiziran i oni su posebna odvojena tvrtka. Tu je jedna moralna i gospodarska dilema na ovom slučaju koju možemo svi svjedočiti i zaslužuje javnu raspravu, iako su i ovi događaji prekrili. Dakle, vlasnik je pod sankcijama Europske unije. U tvrtci koja radi u Hrvatskoj zapošljava, mislim, 872 čovjeka u veoma nerazvijenoj, mislim, naspram ostatka Hrvatske županiji, i tamo je to kao da imate u Zagrebu ili u Londonu tvrtku od 10.000 ljudi. Pa čak i u Londonu je 870 ljudi velika tvrtka. Dakle, samo hoću pokazati koliko je to značajno. Posluju sa Europskom unijom,
Tako je. Izvoze u Europsku uniju, od njih moraju nabavljati dijelove, dakle nemaju te lance, dakle da sad je, što je ruski vlasnik, pa da sad se kupuje nešto iz Rusije, ništa. Dakle, oni su, hajdemo reći, evropska tvrtka po svemu, osim po većinskom vlasniku. Što uraditi s njima? Dakle, zgaziti ih, blokirati, dakle, i 872 čovjeka poslati na ulicu, jer to je pustiti ih da se pate ili im progledati kroz prste. Dakle, tu vlada ima tu dilemu. Tako je. I morat će se s tim nositi. Ministar Marić kaže da aktivno rade na pronalasku rješenja. Ako se ne varam, upravo se ta firma bavi sa obnovljivim izvorima energije. Evo, i to nam je sad izuzetno bitno. Iz režije da će upravo premijer Plenković dati izjavu i konačno ćemo dobiti stav oko bespilotne letjelice i rezultate istrage. Oni moraju napraviti ovo sve na siguran način da se iskopa praktički letjelice i kad to bude gotovo ćemo vas obavijestiti. Možete li možda nekakve ostavke ili u NATO ili u Mađarskoj s obzirom na kada se utvrdi koje je odgovora? Nismo mi za to nadležni. To je stvar političke i neke operativne odgovornosti u drugim zemljama. Mi smo tu bili, nažalost, oni gdje je očito nestalo goriva ovoj letjelici pa je pala ovdje. Da je bilo manje goriva, možda bi pala negdje drugo prije. Jesu svi dijelovi letjelice tu? Molim? Jesu li svi dijelovi letjelice? To ja sad ne mogu govoriti. To ću reći. Pa ne zna ni ministar to. To znaju naši stručnjaci. Ovdje pustimo njih da prema pravilima struke obave očevid i da vide sve što može pomoći u saznavanju istine i činjenica o ovom događaju. Hvala. Puno vam hvala. Doviđenja. Dakle, bio je to premijer Plenković koji je obišao mjesto... Evo nas nazad u studiju, čuli smo izjavu premijera Plenkovića, čini se da ono obično je onako smiren i diplomatskim tonom, no ovaj puta se zaista čini da će dići to na razinu cijele Europske unije i NATO-a, ovaj nemili događaj i zaista je hrvatska vlada, hajdemo reći ljuta što se ovo ovako dogodilo, rekao je da je očito... Nisu i bili cilj, nego je letjelica izgubila gorivo i pala je u Hrvatsku, glavni grad, da je mogla pasti bilo gdje drugdje, da je mogla pasti
na nuklearku u Krškom ili u Mađarskoj. Dakle, bilo je samo pitanje kada će ona izgubiti gorivo. Sve možete pogledati cijelu izjavu i cijelu još analizu. Te izjave pratite na portalu 24 sata. A kolegica Tomislava i ja vas za sad pozdravljamo i vidimo se uskoro u našim sljedećim specijalnim emisijama. Lijepi pozdrav. Lijepi pozdrav. Uff.